Bilo je riječi i o projektu izgradnje nove riječke bolnice na Sušaku nakon što je vlada prošli mjesec dala jamstvo za financiranje izgradnje. Početak radova na Sušaku očekuje se do kraja godine. Vjerujemo da početku u prvoj polovici rujna ćemo imati raspisan natječaj za tri segmenta. Prvenstveno je za kreditiranje, odnosno za financiranje cijelog projekta. Drugo je za početak građevinskih radova, iskopa građevinskih jama i početak izgradnje prvih objekata. I treće je za stručno praćenje, odnosno za financijski i građevinski projektni nadzor nad samom izgradnjom. Ministar Varga je istaknuo da će najkasnije u narednih mjesec dana biti raspisani svi natječaji. Mi smo naravno kao grad stvorili preduvjete da se to desi već poodavno. Osigurali smo zemljište bez naknade za izgradnju bolnice na Sušaku kao u ostalom i sveučilišta i nema razloga da ne vjerujem da ovo o čemu je ministar govorio nakon odluke vlade se stvarno neće i desiti. Dakle, očekujemo negdje najkasnije do kraja godine početak radova prve faze bolnice na Sušaku. Nakon doslovno 10-15 godina raznih obećanja i potpisivanja raznih ugovora koje su ostali u ladici, evo dogodilo se danas i ovdje CT, drugi u Hrvatskoj, a oba su u Primorsko-goranskoj županiji, prvi u talasterapiji Opatija, tako da smo i sa županijskim zdravstvom postavili letvicu tako da ga više državno ne može ispod toga ići, što je dokaz ovaj uređaj ovdje. Drago mi je da je ministar potvrdio odluku Vlade Republike Hrvatske i prvi put ćemo vidjeti bagere. Znači, bolnica kreće. Prvi objekti koji će se graditi na površini od 240.000 četvornih metara su dječja bolnica i klinika za ginekologiju i porodništvo.